Dobar dan. Prošli puta opisivali smo intenzitet zvuka i objasnili razinu zvuka. Danas ćemo opisati zvučno zagađenje. Što je to? Da li ste čuli za taj izraz? Kada čujete izraz zvučno zagađenje, na što prvo pomislite? Zvučno zagađenje ili buka je naša svakodnevnica. To je problem na koji se, nažalost, malo obraća pažnja, a njezine posljedice po zdravlje čovjeka mogu biti ozbiljne. Zvučno zagađenje ili buka je svaki neželjen, odnosno preglasan, neugodan ili neočekivan zvuk. To je smjesa zvukova različitih svojstava. Buka, štetna po zdravlje ljudi, je svaki zvuk koji prekoračuje propisane najviše dopuštene razine, s obzirom na vrstu izvora buke, mjesto i vrijeme nastanka. Štetnost buke po ljudsko zdravlje odavno je poznata. Krajem prošlog stoljeća čuveni je liječnik Robert Koch predvidio da će doći vrijeme kada će buka postati jedan od najvećih neprijatelja čovjeka i kada će se on morati boriti protiv nje, kao što se danas borimo protiv COVID-a. To vrijeme je blizu, jer prema najnovijim istraživanjima Svjetske zdravstvene organizacije, buka uz hidrozagađenje i aerozagađenja spadaju u tri najopasnija zagađivača ljudskog okoliša. Buka okoliša je sva buka unutar nekog područja koju emitiraju svi izvori, izuzev one buke koje je netko izložen na radnom mjestu. Glavni izvori buke u vanjskom prostoru su promet, industrija, građevinski i javni radovi, sport i zabava, a u zatvorenom prostoru su servisni uređaji, uređaji za emitiranje glazbe i govora, kućanski aparati. Buku može stvarati i priroda, udar groma, slapovi, jaki udari valova, te ljudi i životinje. Buku možemo definirati kao pojačan šum u ljudskom okolišu. Sluh je jedan od najvažnijih osjeta u našem tijelu. Ubrajamo ga u mehano-receptivni osjet, jer uho reagira na mehaničke titraje zvučnih valova u zraku. Uho je organ specijaliziran za primanje zvuka i održavanje ravnoteže. Za stvaranje osjeta sluha nužna su tri osnovna dijela. Uho, slušni živac i centar za sluh u kori velikoga mozga. Zatvorite oči na trenutak, doživite sve zvukove koji vas okružuju. Kakav je to osjećaj? Koliko od tih zvukova vaš mozak ignorira? Uho zvučnu energiju pretvara u mehaničku energiju, a mehaničku energiju u obliku električnog impulsa šalje do mozga, gdje nastaje svjesna percepcija zvuka. Mogli bi reći da radi na istom principu kao mikrofon, ali naše uho je ipak više od običnog uređaja. Kažemo da uho radi i kao selektivan frekvencijski analizator, jer ima sposobnost razlučivanja različitih frekvencija zvučnog signala, pri čemu nije jednako osjetljivo na sve frekvencije zvuka. Uho nam omogućuje percepciju glasnoće zvuka detekcijom amplitude zvuka, visine zvuka detekcijom frekvencije zvuka i boje zvuka detekcijom različitih frekvencija od kojih se sastoji složeni zvuk. Uho se sastoji od tri glavna dijela. Svaki od tih dijelova ima određenu ulogu u slušnom procesu. Vanjsko uho sastoji se od ušne školjke i ušnog kanala ili zvukovoda. Ušna školjka usmjerava zvuk do zvukovoda i zajedno s njim čini ljevak koji pojačava zvuk. Efekt pojačavanja lako možemo uočiti ako prislonimo dlan uz ušnu školjku. Do pojačavanja zvuka dolazi zbog toga što ušna školjka zajedno sa zvukovodom čini rezonantni sustav. Zvukovod možemo promatrati kao cijev zatvorenu na jednom kraju, što omogućuje pojavu rezonancije za dolazne zvučne valove određenih
Frekvencija. Rezonantna frekvencija zvukovoda iznosi oko 3500 Hz, pa je u tom području moguća razina zvuka od oko 10 decibela. Podsjetimo se da zvuk u vanjskom uhu putuje u obliku longitudinalnog vala. Do pretvaranja energije mehaničkog vala u unutarnje vibracije dolazi tek na granici vanjskog i srednjeg uha. Srednje uho je šupljina ispunjena zrakom koju čine bubnjić i tri slušne koščice, čekić, nakovanj i stremen. Bubnjić je napeta eliptična membrana koja titra kada do nje dođe longitudinalni val popraćen zgušnjenjima i razređenjima zraka. Titranje bubnjića prenosi se na slušne koščice, prvo na čekić, zatim sa čekića prenosi se na nakovanj i sa nakovanja na stremen. Stremen je povezan s unutrašnjim uhom, pa se tako zvučna energija primljena bubnjićem preko stremena prenosi na tekućinu unutrašnjeg uha. Srednje uho povezano je sa usnom šupljinom Eustahijevom cijevi. Ona je u normalnom položaju zatvorena, a otvara se samo prilikom zijevanja ili gutanja. Veza srednjeg uha s vanjskim prostorom putem Eustahijeve cijevi je značajna jer omogućava izjednačavanje unutarnjeg i vanjskog statičnog tlaka i tako spriječava oštećenje bubnjića. Brza promjena tlaka, koja primjerice nastaje prilikom naglog spuštanja aviona, izaziva bol u uhu. Tu bol možemo ublažiti zijevanjem ili gutanjem, jer će se tada Eustahijeva cijev otvoriti, a vanjski i unutarnji tlak izjednačiti. Unutarnje uho, koje se zbog svoje složene građe naziva i labirint, sastoji se od polukružne cijevi i pužnice. Polukružna cijev ne sudjeluje u slušnom procesu, nego služi za održavanje ravnoteže tijela. Pužnica je najsloženija konstrukcija cijelog ljudskog tijela, a po obliku je cijev savijena u spiralu nalik na puževu kučicu. Cijelo unutarnje uho ispunjeno je limfnom tekućinom na koju se prenosi zvučna energija primljena preko bubnjića. Prijenos zvučne energije uzrokovat će titranje bazilarne membrane. Kako se napreže, tako u cilijarnim stanicama stvara električni impuls koji podražuje slušni živac i putuje do mozga. Znanstvenici do danas nisu uspjeli objasniti kako mozak dekodira signale koje prima električnim impulsom i kako ih pretvara u slušni osjet. Glasnoća zvuka je subjektivni osjećaj jakosti zvuka u našem uhu. Ona ovisi o intenzitetu i o frekvenciji zvuka, krivulju praga čujnosti i krivulju praga boli, te uobičajena područja jakosti za govor i glazbu možemo prikazati na ovaj način. Ukoliko se jakost zvuka i dalje povećava, osoba više ne osjeća zvuk, već bol u ušima, što nazivamo prag osjetnog bola ili prag boli. Zvuk na pragu čujnosti ima 0 decibela, dok zvuk oko 140 decibela počinje uzrokovati bol u uhu. Prosječno uho čuje zvuk frekvencije od 30 Hz do 15.000 Hz. Ljudski glas i glazbeni instrumenti pokrivaju područje od 80 Hz do 10.000 Hz. Jedna zanimljivost koji ste sigurno uočili, a niste znali što je se dogodilo. Kada gledate televizor, obratite pozornost na emitiranje promidžbenih programa, reklama. Tijekom prikazivanja reklama podesi se frekvencija tona na najosjetljiviju. Što mislite zašto se to napravi? Zato da imamo dojam glasnijeg zvuka. Svoj prag čujnosti možemo približno odrediti pomoću audiometra pri određenim frekvencijama i jačini zvuka. Na poveznici možete pronaći audiometar i istražiti svoj prag čujnosti. Navedeni audiometar sadrži 19 stupaca različite frekvencije i 34 redaka koji su označeni decibelima.
Nakon što isključite sve druge uređaje koji bi mogli ometati vaš sluh, spojite slušalice na računalo te ih stavite na uši. Zvukovi jednakih intenziteta, a različitih frekvencija izgledaju uhu različito glasno. Za određivanje glasnoće nepoznatog zvuka koristi se prema dogovoru zvuk frekvencije od 1000 Hz. U stupcu 1 kHz odaberite pločicu sa zvukom koji nije preglasan, ali je glasniji od pozadinske buke. Razina zvuka za odabranu pločicu zabilježi se na dnu ljestvice. Taj zvuk naziva se referentni zvuk. Zatim pronađite zvuk na 500 Hz čija je glasnoća jednaka referentnom zvuku. Potrebno je isto to učiniti za 125 Hz, 250 Hz, 1,5 kHz i sve tako do 8 kHz. Audiogram će prikazati zvukove jednake glasnoće koje smo odabrali. Krivulja prikazuje otprilike približne frekvencije koje naše uho čuje. Kada napravite svoj test sluha, možete zabaviti i svoje ukućane da i oni to naprave. Buka utječe na čovjeka fizički, psihički, socijalno i tako izaziva ozbiljna oštećenja kao što su oštećenje sluha, smetnje pri komunikaciji, uznemirenost, umor, smanjenje učinkovitosti pri radu. Buka kod čovjeka izaziva proširenje zjenica, povećan rad hormona štitnjače, ubrzan rad srca, povećano izlučivanje adrenalina, gibanje probavnog trakta, kontrakcija skeletnih mišića, suženje krvnih žila. Osjetljivost na buku također ovisi o individualnim svojstvima organizma, jer neki ljudi dožive oštećenja već nakon kratkog vremena izloženosti buci, dok drugi ljudi mogu biti izloženi buci cijeli svoj život, a da pri tome ne dožive nikakva trajna oštećenja. Nakon kratkog vremena izloženosti visokoj razini buke, po odlasku u tiši prostor, buku niže razine ne možemo čuti. Ta je pojava privremenog karaktera, te se normalan sluh vraća nakon izvjesnog vremena. To ste sigurno i sami uočili. Jaka buka tijekom duljeg perioda može izazvati trajno oštećenje sluha, odnosno organa unutarnjeg uha. Ako dođe do takvog oštećenja, posljedice su trajne i nepopravljive. Rizik oštećenja sluha ovisi o razini buke, vremenu provedenom u bučnom prostoru, ali rizik oštećenja ovisi i o karakteristikama buke. Na organ sluha buka djeluje podražajem dijela autonomnog živčanog sustava. Prilikom prelaska razine buke od 60 decibela, a naročito iznad 80 decibela, reakcije variraju od blagih i prolaznih simptoma do burnih reakcija i trajnih štetnih oštećenja. Buka također izaziva stres i ostale psihološke promjene. Industrijska je buka često povezana s drugim problemima, s industrijskom okolinom, sa zagađenjem zraka. Sve to utječe na zdravlje i na raspoloženje svakog pojedinog čovjeka. Buka je također rizik po sigurnosti, jer se otežano ili se nikako ne mogu čuti signali upozorenja. Impulsna buka, poput praska petarde, utječe i na zdravlje životinja i biljaka. Slušajući glazbu, sigurno ste primijetili na vašim pametnim uređajima sličnu poruku, koja se pojavljuje ako slušajući glazbu pojačate glasnoću iznad preporučene. Liječnici diljem svijeta iznose zabrinjavajuće podatke o narušavanju sluha kod mladih, upravo zbog preglasne glazbe koju slušaju. Neugodni zvukovi izazivaju fizičke reakcije, poput meškoljenja, opće nelagode, ubrzanog disanja, porasta pulsa i tlaka te znojenja, čak i na samu pomisao na njih.
Novo istraživanje je utvrdilo kako je najneugodniji zvuk na svijetu škripanje oštrice noža po staklenoj boci. Što neugodne zvukove čini upravo takvima? Istraživanja pokazuju da su neki zvukovi neugodni zbog povećane aktivnosti između dijelova mozga zaduženih za emocije i za sluh. Procijenimo sami rezultate ovog istraživanja. Poslušajmo škripanje krede po ploči. Poslušajmo škripanje oštrice noža po staklenoj boci. Poslušajmo škripanje vilice po staklu. I poslušajmo najugodniji zvuk, a to je žubor vode. Iz tablice su vidljive dopuštene razine buke u unutarnjem i vanjskom prostoru tijekom dana i noći, s obzirom na namjenu prostora. Navedene su neke od tipičnih namjena prostora s kojima se svakodnevno susrećemo. Možemo uočiti kako je tijekom noći dopuštena razina buke znatno manja u odnosu na dan. Države, članice EU, obavezne su zabilježiti razinu buke u velikim gradovima, na cestama, željeznicama i u zračnim lukama, te osmisliti planove za rješavanje problema. Razvijaju se i razni projekti kojima je cilj razviti platforme i aplikacije kroz koje bi se potaknulo ljude da razmišljaju o ovom problemu, a i da doprinesu rješavanju problema. Također, bilo bi poželjno osmisliti neki uređaj koji bi smanjivao ili poništavao buku, na primjer u automobilima, vlakovima, avionima. Instrument za mjerenje buke je zvukomjer. Zvukomjer je uređaj koji je konstruiran tako da prima zvuk približno na isti način kao ljudsko uho i da daje objektivna mjerenja razine zvuka. Druga je osnovna veličina buke, frekvencija titranja, područje frekvencija od 20 Hz do 20 kHz dijeli se na frekvencijske intervale ili opsege. To se postiže elektroničkim krugovima čija je osjetljivost na frekvencije približna osjetljivosti uha na frekvencije. Također se danas nudi niz mobilnih aplikacija za mjerenje buke. Postoje i zanimljive aplikacije kojima se može mjeriti buka u razredu ili u prostoru u kojem učite. Jedna od njih je Tunoisi, besplatna aplikacija. Kad je razina buke u razredu niska, strelica ostaje unutar zelenog i žutog polja, ali kad učenici postanu preglasni, strelica prelazi u narandžasto i crveno polje, upozoravajući učenike da su dosegli maksimum. Ili aplikacija Noisi Moderator, koja na smiješan i intuitivan način upravlja razinom buke oko vas. Možete znati razinu buke u decibelima koja je zamijenjena smiješnim semaforima. Karte buke se dijele na strateške karte buke i konfliktne karte buke. Strateške karte buke obuhvaćaju samo jedan određeni izvor buke, na primjer cestovni, željeznički, zračni promet i industriju, uključujući i pomorski i riječni promet zajedno sa pripadajućom infrastrukturom, te objekte za sport i rekreaciju. Strateška karta buke izrađuje se za vremenska razdoblja dan, noć i dan, večer, noć. Konfliktna karta buke je razlikovna karta buke koja se izrađuje na temelju izrađene strateške karte buke, a iz koje je vidljiva razlika između postojećeg i predviđenog stanja emisije buke i dopuštenih razina buke. Prihvaćanjem normi i preporuka Europske komisije
Republika Hrvatska se obvezala izrađivati karte buke prema članku 7 Zakona o zaštiti od buke. Gradovi koji imaju više od 100.000 stanovnika, a to su Zagreb, Split, Osijek i Rijeka, su obvezni izraditi strateške karte buke i akcijske planove. Iako su izrađeni i za neke manje gradove, kao što su Sveti Ivan Zelina, Kutina, Umag, Lipik, Velika Gorica. Pogledajmo kartu buke industrijskih pogona u Rijeci. Ili kako izgleda karta buke tramvajskog prometa u Osijeku? Ili karta buke željezničkog prometa u Zagrebu? Jedan zadatak za vas. Mjerenje zvučnog zagađenja u mojoj sredini. Svakodnevno viđamo svoje prijatelje i druge ljude kako preglasno slušaju glazbu pomoću slušalica, koje su stavljene direktno u uho. Glazba koju slušaju preglasna je jer ju čuju i svi u njihovoj okolini. Velika se većina ljudi ne obazire na buku i ne razmišlja o tome koliko je ona opasna. Oštećenja sluha javljaju se neovisno o starosti i mogu zahvatiti svakoga. Istražite zvučno zagađenje u sredini u kojoj živite. Danas smo se upoznali s nekim mobilnim aplikacijama koje su jednostavne za korištenje. Odaberite jednu od aplikacije i provedite istraživanje o zvučnom zagađenju u vašoj sredini. Tijekom mjerenja pratite i bilježite svoje raspoloženje i raspoloženje svojih ukućana. Dobivene rezultate usporedite. Što ste zaključili? Da li su vaša istraživanja u skladu sa zakonskom regulativom, te utvrdite dolazi li do kršenja ograničenja buke. U vašem istraživačkom radu pomoći će vam rubrika koja vas vodi i objašnjava kako trebate provesti svoja istraživanja. Danas smo opisivali zvučno zagađenje. Nadam se da smo zajedno došli do važnih zaključaka za sve nas. Buka je opasna i trebamo nastojati smanjiti je barem ono malo što mi možemo. Sljedeći puta ćete objediniti sva svoja znanja vezana uz zvuk. Pozdrav!